Uz Uču su njegovi drugovi revolucionari, uz njega su svi progonjeni, uvrijeđeni, potlačeni, ugroženi, ljudi željni plodova rada. Uz njega su ne samo tuzlanski rudari, gimnazijalci, seljaci, nego i ostali svijet željan napretka, koji je Učo svojim žarom usmjeravao u službu najsvjetlijih ideja za koje se borio. Ko vjeruje u budućnost, kao što je Učo vjerovao, vjeruje u omladinu, živi i radi s njom.